hvala vam na tom pitanju i možda ova prilika samo da neke možda pogrešnu percepciju javnosti korigiramo. Znači, naša je bolnica kontinuirano pruža uslugu prekida trudnoće svim ženama ukoliko one imaju za to medicinsku indikaciju. Naša ustanova je do 2015. godine pružala uslugu prekida trudnoće ženama do 10. tjedna na zahtjev. I od 2015. je to prestala. Naša uprava je dolaskom na preuzimanjem mandata u siječnju ove godine prepoznala to kao problem. Mi smo bili posvećeni tome da ženama osiguramo njihovo zakonom garantirano pravo da ostvare tu uslugu u našoj bolnici, uzimajući u obzir isto tako i pravo liječnika i uvažavajući pravo liječnika na priziv savjesti. To je tražilo određene organizacijske promjene koje nisu bile lake. Treba razumjeti da uslugu prekida trudnoće ne pruža jedan doktor, radi se o cijelom timu, radi se o timu liječnika, anesteziologa i sestara koji svi zajedno zapravo sudjeluju u pružanju te usluge. Mi smo, za to nam je trebalo neko vrijeme, mi smo sve te stvari posložili i unazad mjesec dana u našoj bolnici sve žene koje to trebaju mogu ostvariti uslugu prekida trudnoće na zahtjev.